Bok ljudi, pozdrav svima, dobrodošli u još jedan video prenos uživo. Kako to Facebook naziva? Video prenos uživo. Ovdje govorimo o omjeru davanja i primanja, govorimo o tome moraš nešto dati da bi primio. Sad, šta to znači dati? Ljudi su naučeni jer ih je tako isprogramirao sistem da moraju dati 8 sati svog vremena da bi primili nešto, na primjer plaću. Da nema ništa besplatno, nema džabe ni od stare babe. Sve se mora platiti, sve se vrti oko tog rada, posla i novca. Ali ja uopće ne govorim o tome dok kaže moraš nešto dati da bi primio. Na primjer, netko dobije manifestaciju, dobio novi auto. Nije dao ništa za to, nije dao novac. Nije radio, nije digao kredit, nije, on je to primio. A šta je on dao? Dao je vjeru da je moguće da on ima. Zamišljao se da ima novi auto, vizualizirao, osjećao da je to moguće, radio je na svojim programima i uvjerenjima koji kažu da je to nemoguće. Evo, to je ono što je dao. To je ono što je ta osoba dala. Partnerski odnosi. Možemo primiti ljubav od partnera, odnosno partnerice. Ja moram dati nešto da bi to primio. Trebam dati sebe. Trebam otpustiti strahove iz srčane čakre. Trebam se usuditi početi vjerovati da postoji prava istinska ljubav. To je ono što ja dajem da bi primio ljubav u partnerskom odnosu. Naprimjer, ovo su sad sve samo primjeri. Naprimjer, netko želi primiti novi posao. Moraš nešto dati. Ne moraš se seksati sa poslodavcem kako bi ga podmitio sa seksom da bi primio posao. Ne moraš platiti 1000 eura. Za novi posao moraš dati nešto, šta to moraš dati? Vjeru. Znači šta, kako daj za manifestaciju? Daj, sjedni se tu 5 minuta, daj 5 minuta sad. Vizualiziraj, zamišljaj da imaš novi posao, kakav je osjećaj, uvjeti, plaća, radno vrijeme. Kakav je osjećaj to sve? Moraš dati da bi primio posao. Moraš dati vrijeme za meditaciju, za vizualizaciju, osjećaj vjere, osjećaj da je moguće, osjećaj da ti to zaslužuješ. To je ono što moraš dati. Kad ste zadnji put sebi dali osjećaj da nešto zaslužujete? Jako zanimljivo. Tako da, za sve, to su univerzalni zakoni koji vrijede za sve u životu. Moraš nešto dati da bi primio. Samo što trebamo izaći iz tih okvira novac, kredit, preko veze ili ovo ili ono nešto kao mito i korupcija. Trebamo izaći iz toga. Trebamo izaći iz tih okvira i vidjeti šta je to što ja trebam. Pitajte, evo, stvoritelj će vam odgovoriti. Pitajte, stvoritelju svega što jest. Šta je to što ja trebam dati da bi primio to što želim primiti? I onda recite šta je to što želite primiti. I onda će vam definitivno i apsolutno pokazati šta to trebate. Na čemu trebate, da li više strpljenja, da li vjere, upornosti, posvećenosti, da li možda trebate dati to da se odrežete od nekih starih navika i hobija šta vam štete. Da odrežete neke ljude iz svojeg života šta nisu za vaše najviše najbolje dobro, da li to trebate dati? Znači, možemo puno toga dati u svakodnevnom životu, to ne znači da davanje, da moramo raditi preko vremena, da moramo se mučiti godinama, ne. Jedino što dajemo kako bismo dobili to što želimo dobiti jest vibracija. Dajemo vibraciju. Šta trebamo činiti da ja dođem u vibraciju u kojoj želim biti, kako bi onda u toj vibraciji mogao primiti ono što želim primiti. Ljudi rade krivo, ljudi trče za stvarima. To je ono, najbolja mi je metafora leptira za ovo. Znači, uzmeš onu mrežu i ideš loviti leptire. Zašto? I onda oni bježu te, a ti ih loviš. A zašto loviš leptire? Ne možeš primiti ono što želiš. Ono što želiš je tamo, u drugoj vibraciji. Ti trebaš doći u tu drugu vibraciju, ali ne moraš se pomaknuti s mjesta. Drugi način kako da ulovimo to jest da nam dođu leptirije, zamislite da imate vrt, da je pun korova, da je neuredan, pa neće tu dolaziti nikakvi leptiri. Ako vi taj svoj vrt sredite, bude lijep, čisti, mirišljav, fini, cvijeće, fino, leptiri će dolaziti. Evo, tako ste ulovili leptira, došao je u vaš vrt. Što to znači? Uredili ste svoj vrt. Znači, svoju vibraciju ste sredili. Otpustili ste toksične ljude iz svojeg života, štetne navike, promijenili ste svoje vlastito ponašanje, razmišljanje i perspektivu. To je ono što dajete. I tako sređujete svoj vrt. Onda je vaš vrt fin i mirišljiv, čisti i lijepi. Onda vam može doći ono što želite u vaš život.
Tako da, apsolutno da, moraš nešto dati da bi nešto primio. Ali zapitajte se šta ja to moram dati. Izađite iz ovih okvira što su vas učili. Jedini način kako da kupim, da imam stan ili auto ili kuću je da uštedim ili da dignem kredit ili da dobijem u nasljedstvu ili da dobijem na nagradnoj igri. To su četiri načina. U univerzum ima milijarde načina kako da mi dobijemo. Mi se držimo za ta četiri načina. Ili moramo štediti novac, ili dignuti kredit, ili naslijediti ako netko moj umre, ili da dobijem na nagradnoj igri. Ta, ne tako nešto veliko, lijepo, vrijedno, joj ne mogu ja to previše. Mi se fokusiramo na četiri načina, a univerzum ima milijarde načina kako da nam isporučuje ono što želimo, samo dok uredimo svoj vrt. Nemojte se brinuti o načinu, kako će vam doći to što želite. Jedino što se trebate brinuti je svoj vrt, da ga uredite. Znači, svoja vibracija, misli, osjećaj, svakodnevni život, da slušate sebe, da ste u skladu sa sobom, da ste autentični, da niste fake, da ne živite svoj život za druge ljude, nego da dajete sebi, da ste u skladu, u prihvaćanju sebe, u ljubavi prema sebi. Eto ga, tako da možete imati sve što želite, samo pitajte šta vi to trebate dati, da biste primili to što želite. I univerzum će vam odgovoriti, kao i svaki put. Hvala svima i vidimo se.